story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute just... Momče, izvoli. Da li smijem biti slobodan i priupitati šta te muči? Kako to mislite? Pa zašto tako hodaš? Ovdje me nešta ti išti. Ne znam, imam neki plikčić, onako. A reci mi, s čim brišeš guzu? Pa normalno, sa WC papirom u listićima, jel? A da li s mekim ili sa grubim? Da li troslojni ili jednoslojni? U listićima. U listićima? Da. Bojim se da to nije dovoljno dobar WC papir za tebe. Zato ti preporučavam da koristiš Palomu papir. U roli? U roli. Da li smijem zamoliti da ga sada odmah isprobam? Ma, ovo je rješenje za cijelu obitelj. Taman me sve jedno stiče! Just a perfect day. Sličan je, a iskoristio sam samo jedan papir. Zajta. When it gets dark, we go home.